ovaj termine i protokol. Ja vam brzo povijem. Ja sam učinio da zadovoljavam tog bolesnika. I to bi bilo savršeno, najbolje. Na pripremi studij izvodljivosti i projektom uskoro i realiziran. To smo prijavili na natječaj Ministarstva znanosti. Dobili smo obavijest da ispunjavamo sve kriterije. Bit će toga još. Bit će evo, za koji tjedan dođemo i tražimo uzinski potpisa. Evo, izvolite. Zadovoljstvo mi je da smo danas u KBC u Splitu potpisali smo dva ugovora ukupne vrijednosti 40 milijuna kuna. S jedne strane tehnička pomoć KBC u Splitu za razvoj infrastrukturnih projekata razvoja KBC-a.